Dragi ukućani, danas počinju pripreme za rad na vašoj predstavi Čarobnjak iz Oza. Svi ukućani bi trebalo da se prijave na audiciju. Bez obzira za koju ulogu se kandiduju, svi ženski likovi će uvježbati lik Doroti, a svi ostali lik Strašila. Redatelj ima pravo da nekoga posebno pozove na audiciju za lik Doroti ili za ostale likove. Također, redatelj ima pravo da odluči da muška osoba igra ženski lik i obrnuto. Također, redatelj može i sam da učestvuje na audiciji. Svi koji dolaze na audiciju moraju da nauče i tekst pjesme i da je prilagođeno svojim vokalnim mogućnostima izvedu. Imate 5 sati da naučite tekst i da uvježbate scenu. Naravno, možete da vježbate u paravima. Tokom audicije možete da pomažete jedni drugima. Također, tokom same audicije možete držati tekst pjesme. Za scenu je poželjno da naučite tekst. Veliki brat vam je dostavio tekst za audiciju, kao i tekst pjesme. Za vježbavanje pjesme ćete moći da koristite ispovjedaonicu. Kada počne audicija, svi morate da slušate redatelja. Redatelj može da vam traži da ponovite scenu na neki drugi način ako zatreba. Audicija za sljedeće veće uloge. Doroti, Strašilo, Limenko, Lav, Dobra vještica, Zla vještica, Čarobnjak iz Oza. Također postoji manje, ali jako bitne uloge. Toto, Ujak, Ujna, Narator. Bez obzira za koju ulogu se kandidujete, redatelj odlučuje sve. I na audiciji svi igrate Doroti ili Strašila. Sada na posao, veliki brat upravnih pozorišta.